O prijedlogu zakona o regionalnom razvoju koji će uskoro ući u saborsku proceduru, na konferenciji za novinare osvrnuli su se i članovi Međimurske podružnice Hrvatskih laburista Stranke rada. Ovaj zakonski prijedlog na mala vrata uvodi takozvanu regionalizaciju Hrvatske, jer Hrvatsku dijeli na nekoliko planskih područja, kako ih definira zakon, odnosno jednostavnije rečeno regija, u koje su svrstane pojedine županije. Nakon gubitka naše županijske bolnice u Čakovcu postavljamo pitanje što je sljedeće: općine, gradovi ili sama naša Međimurska županija? Na njega se nadovezala Petra Kovačić, potpredsjednica Skupštine Međimurske županije, naglasivši kako on na mala vrata uvodi regionalizaciju. Mi jednostavno ne možemo podržati zakon koji pod krinkom decentralizacije uvodi još jaču prikrivenu centralizaciju, prijedlog zakona koji je nerazrađen i nedorečen. Iako zakon još nije stupio na snagu, dakle radi se samo o nacrtu prijedloga zakona, regionalizacija je već odavno počela, a najjasniji primjer toga je naša županijska bolnica koja se trenutno nalazi pod sanacijom i koja će, bojimo se, rezultirati ukidanjem pojedinih odjela i njihovim stacioniranjem u većim gradskim jedinicama. U planskim područjima koja su predviđena prijedlogom zakona, nositelji razvoja strategija bit će gradovi s najvećim brojem stanovnika, a to znači da bi sjeverozapadnom regijom u kojoj je uvršteno Međimurje nositelj razvoja bio Varaždin. Laburisti smatraju da je Čakovec svoju šansu da bude potencijalni nositelj razvoja izgubio izdvajanjem pojedinih naselja iz sastava grada. Nadalje, osnivanjem partnerskih vijeća došlo bi do preširokog kadroviranja, stvaranja nepotrebnog birokratskog aparata, širenja administracije koja je ionako preširoka, a sve bi to otežalo realizaciju sredstava iz Europske unije, smatraju laburisti. Stoga upućuju jasnu poruku. Želimo biti ravnopravni, odnosno suodlučivati o svemu i jednostavnim rječnikom ne damo Međimurje.